pa idemo mi pa nek nas slove. Evo, dobar dan svima, danas nam je zapadni dio Zagreba u planu, nakon što smo vidjeli Mimaru, srednjoškolsko igralište, muzej za umjetnost i obrt, HNK, Zdejan života, crkvu Svetog Blaža, kinoteku. Idemo prema zapadnom kolodvoru, vidjeti malo neke znamenitosti Črnomerca, kao što su stara tvornica Frank, zagrebačka pivovara i evo, u ovom prohladnom sunčanom danu malo upoznajemo i ovaj dio našeg grada. Pozdrav svima! Događa jedan dio radnje. Kako se zove? Događa jedan dio radnje. Kako se zove? Događa jedan dio radnje. Kako se zove? Dobro, idemo mi pa nek nas slove.